Jedan od 100 najboljih svjetskih kuhara, Hrvoje Kroflin, vratio se u kuhinju Laudato TV-a. Pripremit će fritaju sa smrčcima i teleći file s bobom i ljutikom. Jelovnik i desert osmišljeni su da oduševe gledatelje i glazbenog gosta Đanija Stipanićeva. Svi za stol. U četvrtak na Laudato televiziji. Emisiju Svi za stol donose vam Vina Bora.